A mi se sada selimo do Novog Vinodolskog, gdje nas putem Skype-a čeka predsjednica GLAS-a Anka Mrak-Taritaš. Dobar dan i dobrodošli. Lijepi pozdrav, dobar dan. Tražili ste prije par dana da se hitno objavi i javnosti predstavi plan za punjenje skladišta plinom do jeseni. Mislite li da se neće napuniti do te neke željene razine od 90%? Je da smo sada na nekakvom evropskom dnu po popunjenosti nekakvih 50%? Pa upravo tako, dakle, taj zahtjev nije od neki dan. Tamo negdje u veljači ožujku sam tražila tematsku sjednicu Odbora za gospodarstvo i svjesna činjenice da i rat i Ukrajini i sve ostalo će napraviti poremećaj na što se tiče energetike, što se je pokazalo. Tad sam željela da mi svi znamo i da hrvatska javnost zna s podacima s kojim raspolažemo u smislu energetike. Mi imamo skladište u Okoliju, imamo još jedno podzemno skladište s plina u Grubišnom polju koji je u fazi izgradnje, za to treba određeno vrijeme. I onda je kroz, nakon rebalansa proračuna, osigurana 1 milijarda eura koja je osigurana za HEP da se napuni skladište plina. Ono se ne može naravno napuniti u jedan dan, traži jedan vremenski period i u nekoliko navrata sam sa govornice tražila i pitala i rekla dajte da vidimo o čemu je riječ. Jesen će doći taj čas. Mi sad zaista smo na visokim temperaturama, ali tamo 9. i 10. mjesec će doći taj čas. I naravno oni nas cijelo vrijeme, i bivši ministar, a i sadašnji ministar, uvjerava da je sve u redu, ali kad malo gledate podatke, svaki dan možete vidjeti kako je stanje u Okoliji, odete na stranici Okolije i vidite da to ide sporo, da ne ide onako kako treba. Dakle, na tržištu plina treba kupiti plin, treba sve odraditi što treba odraditi i to jednostavno ne ide dobro i treba upozoravati, treba na, cijelo vrijeme nekako voditi brigu da nam se ne desi da dođe prvi deseti, da dođu niske temperature, a mi kažemo sorry, skladište nam nije napunjeno. U tom smislu onda gledate sa zebnjom što donosi jesen, mislite da se vlada uopće dobro priprema za tu potencijalnu energetsku krizu, s druge strane tu je taj naravno i paket pomoći koji bi trebao biti usmjeren prije svega najugroženijem dijelu stanovništva, ali i gospodarstvenicima. Ja mislim da ne treba nikog plašiti i mislim da ne treba biti onako i nekakve prognoze koje su zaista loše, alarmantne, ali mislim da treba biti realan. Realna situacija je sljedeća. Rat u Ukrajini traje. Traje će još neko vrijeme. Pitanje je kad će završiti, kako će završiti i kad bude pri kraju, on će imati nesagledive posljedice na zemlje Europske unije. Zemlje Europske unije su se nekako vezano u svoju energetsku situaciju vezali uz Rusiju i naravno da Rusija tu kao veliki gazda, pitanje koliko će to više biti, odvrće ili zavrće tu pipu i mislim da svaka zemlja mora voditi računa da bude maksimalno malo energetski neovisna. Hrvatska tu ima neke benefite i mislim da te benefite treba koristiti. Vlada to jednostavno ne koristi dovoljno. On gleda što rade neki drugi pa onda idemo to raditi i mi. Mi koji imamo benefite, imamo dakle to podzemno skladište plina, imamo LNG terminal, imamo lokaciju za LNG terminal koji može biti na kopnu. U smislu struje mi negdje oko 75% električne energije možemo proizvoditi sa 25% električne energije uvozimo. Ima se mogućnost izgradnje drugog bloka nuklearke Krško. Sad, u ovom trenutku treba odraditi pregovore, treba se pripremati, treba se voditi računa. Ne samo za ovu jesen, ne samo za ovu zimu, nego za sljedećih 20 godina, jer posljedice rata u Ukrajini trpit ćemo sljedećih 10-20 godina i zemlja koja vodi svoju gospodarsku politiku, koja želi znati kako će gospodarstvo, kako će stanovništvo živjeti. Ne više 2030. Ona je tu, nego 2050. Sad, u ovom trenutku, treba imati jasnu ideju, jasnu viziju i jasan put. Nažalost,
Gospodin Plenković i dakle, premijer Plenković i njegovi ministri gledaju od danas do sutra. Ne gledaju čak ni od danas do sutra na način na koji trebaju biti, nego kad se donesu neke odluke na razini drugih zemalja Europske unije, onda i mi tu kao onako mali džak, evo i nas, tu smo u redu, nego odluke koje sad trebaju biti dugoročne, trebaju biti zaista odgovorne, no nažalost tome nije tako. S druge strane, kada već govorimo o tom paketu mjera, da se ne bi sve svelo samo na kritiku, koji su vaši prijedlozi, što bi taj paket trebao sadržavati? S jedne strane, naravno, tu su građani, ali vidimo da je gospodarstvenicima vrlo teško i oni traže od vlade pomoć. Tu HEP najavljuje i te visoke porast cijena, odnosno visine troškova za struju oko nekakvih 400%, što je zaista jako veliki pritisak onda i na njih. Ajdemo biti realni. Jedan paket mjera je za građane koji su na rubu siromaštva i ja mislim da su tu vaučeri i uopće ideja s vaučerima izuzetno dobra. Ali drugi paket mjera je paket mjera koji se mora biti vezan uz gospodarstvenike. Bez jednog stabilnog, jednog gospodarstva, jedne mogućnosti da se to razvija, neće biti iskorak i neće biti dalje. Pitanje je tko će puniti proračun. Dakle, netko tko privređuje, netko tko radi proračun. Ono što svi govore, mi zaista imamo tu visoke porezne stope i mi kroz svoje porezne stope i poreznu politiku zapravo vršimo porez na dohodak, porez na rad i tu trebamo odraditi jedan dio. A drugi je vezan uz energetiku. Dakle, treba omogućiti svim onima gospodarstvenicima da budu maksimalno energetski neovisni. To se u ovom trenutku, tamo treba pogledati malo preko granice što neki drugi rade. Dakle, to su vam sustavi fotonaponskih ćelija, to su vam sustavi solarne energije, to su vam sustavi dizalica topline, ali to dobro zvuči kad vam ja kažem. Za stol trebaju da sjesti dečki i cure koji se nešto u to razumiju i napraviti jedan hodogram koji je jednostavan. Sad, ono što ja sam neki dan razgovarala sa svojim prijateljem koji je vlasnik jednog doma za stare i umirovljenike i on želi biti maksimalno energetski neovisan, staviti fotonaponske ćelije, staviti solare, staviti dizalice topline jer na taj način zaista može uštediti na energetici. Vi znate da taj dom 24 sata i u zimi i u ljeti je vezan, dakle, uz energetiku i ono što nailazi cijelo vrijeme na nogu u vratima. Ono što bi trebalo bi napraviti jasan hodogram, trebalo bi napraviti jasne projekte i jasne programe koji mogu biti brzi i efikasni i na taj način ne samo da s jedne strane omogućite onima koji su gospodarstvenici da svako sukladno svojim nekakvim mogućnostima postavi fotonapon, solare, dizalice topline i sve ostalo i postane energetski neovisan i ne strijepi više jer će neko dići 300 ili 400%, nego na taj način vi jedan dio gospodarstva razvijate. To treba napraviti sad. Te pakete treba napraviti sad. Sredstva koje su iz Europske unije su zavezane uz zelene projekte, zelene programe idealno. S bankama dogovoriti kreditne linije. Na taj način se pomaže gospodarstvu. Da im se, dakle, da im omogući da prodišu i da rade. Jer ako će oni raditi, da bi platili struju ili grijanje, onda će svako staviti ključ u vrata i reći ja za to raditi neću. S druge strane, evo, nedavno je premijer najavio niži PDV na ogrjevna drva, palete, energiju iz toplana. S jedne strane, je li to isto trebalo donijeti ranije, što se barem ogrjeva tiče, jer većina građana je naravno drva nabavilo, ali ovi koji se griju na toplanu, a nije ih malo, sigurno im dobro dođe ovakva mjera. Pazite, svaka mjera i svaka mjera koja pomaže našem stanovništvu i pomaže gospodarstvenicima je dobro došla. Ja sam oporbena političarka. Kao takva nastavim biti odgovorna i razumna. I sve mjere koje dođu i za koje procijenim da su dobre i da su korisne, apsolutno kažem u redu. Mjere dolaze zaista prekasno. Već je kasno ovo proljeće, početkom ljeta, su morale biti takve mjere da se, jer ljudi su oprezni. Oni neće čekati, nego će sami pokrenuti se i napraviti. U ovom trenutku, ključno ono što je zaista pomoć gospodarstvu u Hrvatskoj. Jer ako ne pomognete gospodarstvu u Hrvatskoj i nisu sve mjere, samo mjere gdje vi zapravo sanirate štetu,
treba biti proaktivan. Dakle, mi u ovom trenutku znamo i nije nikakva tajna da će cijene pojedinih energenata otići u nebo. Dakle, ovo je trenutak u kojem već malo kasnite, ali u kojem trebate napraviti te programe na koji gospodarstvenici znaju o kojim programima je riječ. Ja sam još nedavno u Zagrebu srela jednu ljudi i pitam ga kako si. A on kaže, što da ti govorim, nama je za objekte koji su vlasnici županije dobavljač plina najavio poskupljenje od 480%. Dakle, nitko neće to trpiti. Prema tome, sad se mora trgnuti i mora se vidjeti što napraviti. Rekla sam što napraviti. Ja mislim da je izuzetno važna ta energetska neovisnost i male države kakva smo mi sa 3,5 milijuna stanovnika ili 4 milijuna i sa tako malo gospodarstvo mogu se napraviti, ali ti hodogrami moraju biti vrlo jednostavni, moraju biti jasni i moraju biti na vrijeme. Vlada cijelo vrijeme malo kaska, znate, ono, krene požar, onda svi gledamo da je požar, onda kažemo aha, trebalo bi gasiti, onda se krene gasiti i onda zaključimo da nam kanaderi nisu spremni za gasiti ili nisu prošli remonte. E, pa to tako ne može. Kako u tom smislu onda gledate, jesu li ove mjere i preporuke koje su stigle od Europske komisije na osnovu kojih je onda i vlada izdala preporuke za građane, isto te kantice kojim se gasi ovaj energetski požar, dakle to su ove uštede energije, jer s jedne strane one su na dobrovoljnoj bazi, pa je pitanje koliko će to građani primjenjivati, ali zamjeraju državi, kažu država je rastrošna, zašto bi mi štedjeli? Pa u svim tim stvarima uvijek trebate poći sami od sebe. Dakle, ja sam gledala prilog, mislim čak da je bio na vašoj televiziji, o tome kolika je temperatura u pojedinim prostorima koji su vlasništvo države. Naravno, tu su uvijek bila interesantna vlada, sabor, ministarstva. Preskonferencija koja je bila, bila je u prostoru koji je bio hlađen na 18 stupnjeva. Što sad dalje treba reći? Dakle, čovjek uvijek treba poći od sebe. Negdje tamo u 4. ili 5. mjesecu ja uvijek nastojim gledati što rade neke druge zemlje. Pa nismo mi najpametniji. Ne mislim da možemo sve ni prepisati. Možete malo gledati što rade drugi i onda to vidjeti kako možete primijeniti na sebe. I tad sam gledala nešto su Belgijanci napravili i oni su tad već negdje u 4. ili 5. mjesecu donijeli odluku da grijanje u sezoni grijanja, dakle njih muči grijanje, njih toliko ljeto ne muči, iako su klimatske promjene i kod njih donijeli visoke temperature, ne smije prelaziti 20 stupnjeva. Sad je to ograničenje na 21. Ali mi smo se svi razmazili. Ja polazim od sebe. Ja usred zime hodam doma u kratkim rukavima i onak bez čarapa i grijem. Mislim da treba poći od sebe i kad nešto radite možete biti tako, ali kad nešto ne radite ne moram baš sjediti u kratkim rukavima i bez čarapa, mogu i nekako drugačije. Dakle, odgovorni i ljudi će krenuti, kad vide svoje račune, krenut će od toga. Ali država mora prepoznati to svoju odgovornost. Ne može samo reći, ok, u zimi je ne smije biti temperatura iznad 21, a u ljeti ne treba biti ispod 25. S čim se ja mogu posve složiti. Ali pokažite sebe, a ne možete imati preskonferenciju, govoriti o tome u prostoru koji je hlađen na 18. Nešto ne štima. I još jedna važna tema, to je daljnji rast inflacije. Evo, penje se tu i neke su procjene da bi mogla iznositi i 14%. Kako vlada može obuzdati inflaciju? Dakle, mi smo i razgovarali jučer sa savjetnikom premijera za gospodarstvo koji kaže da se priprema i taj antiinflacijski paket, ali što se tu može? Premijer s druge strane govori, ovo je ipak uvezana inflacija, ne možemo previše utjecati na to, nismo za nju odgovorni, ali ipak ona je tu i što se može poduzeti? Dakle, kao što sam već rekla, u niz stvari morate biti realni. Ja se sa premijerom Plenkovićem u puno toga ne slažem i nastojim i kroz nekakvu kritiku i kroz pokazivanje da to može drugačije pokazati i da može drugačije. Ono što se mogu složiti, a to je da je ta inflacija uvezena inflacija. Da je činjenica da to nije naša stvorena, nego je to jedan veliki val, ja bih rekla onako tsunami koji je zapljusnuo obale Europe i
ozbiljno je nanesao štetu i vidjet ćemo do kraja kako će biti ta šteta. Neke stvari zaista ne možete reagirati, ali neke stvari možete reagirati. Evo, vi i ja već nekoliko puta razgovaramo o temi energetike, razgovaramo o temi vaučera, razgovaramo o temi da se zaista mi imamo već veći broj građana koji su na rubu siromaštva. Razgovaramo o problemu hrane, razgovaramo o problemu samodostatnosti u hrani. Sve to su stvari koje možete nekako taj val inflacije ublažiti. Recimo, kad pogledate malo cijene hrane koje su otišle su negdje već otprilike cijena u grubo, ta jedna košarica, imala sam prilike jučer, prekjučer pročitati, je 33%. Dakle, ljudi će se prilagoditi pa će kupovati na nekakvim akcijama ili nekakvim drugim stvarima, ali će se hraniti loše. Dakle, tu ima niz stvari. Uloga države, kad je sve dobro, država vam ne treba, ona vas može biti samo kočničar. Uloga države, kad je loše, da na vrijeme reagire i da na vrijeme pomogne. I zato mi očekujemo svi zajedno i oni su opreti uloga države. Kada jedan put nešto propustite, propustili ste za uvijek. Onu priliku, ja to moram naglasiti, koju smo mi propustili, je prilika koja je bila, dakle, Hrvatsku su zadesila dva potresa, zagrebački i takozvani petrinski. Da se na vrijeme pokrenulo tad građevinski sektor. Građevinski sektor, i to vam je kao domino efekt, imao bi utjecaj i na sve drugo. Da je kod nas, recimo, već sad od zagrebačkog potresa je prošlo 2,5 godine, da mi već 2 godine obnavljamo, da na području Petrinje već obnavljati godinu dana, da ste tamo napravili neku tvornicu građevinskog materijala, neke stvari vezane uz inflaciju bile bi bolje i mogli bi ih jednostavnije sanirati. Mi samo saniramo posljedice. Dakle, vi uvijek morate nekako sanirati uzroke. Uzroke možete sanirati aktivnošću vezanu uz gospodarstvo. Dakle, ne treba biti nekakav veliki stručnjak. To su elementarne stvari o koje morate voditi računa i tu je uloga države, da prepozna na vrijeme, da se aktivira na vrijeme i da na vrijeme odradi posao koji se od nje očekuje. Vidjet ćemo što priprema u tom smislu vlada. Gospođo Mrak-Taritaš, hvala vam lijepo na uključenju. Hvala lijepo vama.